Putovima Frankopana. Puhova družina. Napisao Velid Džekić. Nacrtala Margareta Peršić. Glazbu napisao Elvis Stanić. Puhova družina. Nikola je naš najbolji prijatelj među ljudima. Zvižd, puh, puh, zvižd. Ležao je u krevetu. Učinilo mu se kako to što čuje dolazi iz podkrovlja. Neke sitne noge kao da su mu trčkarale iznad glave, puno njih, ali nije mogao vidjeti ništa. Bila je noć. Legao je na počinak prije 2 sata. Spavalo mu se, ali zvukovi su ga probudili. A što bi to moglo biti? Upitao se dječak Nikola i promeškolio pod pokrivače. Huk! Huk! Začula se izvana sova. Unutra se s mjesta sve smirilo. Netko se uplašio sove pa se pritajio. Neko vrijeme ništa se nije događalo, a onda se odozgo opet začulo trčkaranje. Kao da neko društvo jurca tamo amo i dobro se zabavlja. Čim se razdanilo, Nikola odluči zaviriti u podkrovlje. Živio je u kaštelu Zrinski. Nije to bio običan kaštel. Mnogi su dolazili u brod na kupi da bi ga vidjeli. Izgledao je pomalo kao dvorac. U podkrovlju je vladala tišina. A onda se iz kuta začulo tiho, pa glasnije. Mrm, mrm, mrm. Dječak je zavirio iza sanduka s jabukama spremljenim za zimu. Imao je što vidjeti. Jedan pospani puh mrmljanjem se bunio što mu netko ometa san. Dječak je cipelama lupkao po drvenom podu. Tako nije ometao samo jednog puha, iza drugih sanduka spavalo je još njih 5-6. Puhovi mi se noću iznad glave ludiraju, a danju spavaju, zaključi Nikola. Joj, probudio si nas, baš kad smo usnuli, reče zjevajući prvi puh. Nikola se čudom začudi otkad to puhovi govore. Znam, čudiš se što govorimo, a mi nismo obični puhovi. Takvi žive u okolnoj šumi. Mi smo puhovi iz dvorca. Za takve još nisam čuo, ali dobro, vjerujem vam, reče Nikola. Siva stvorenja djelovala su mu simpatično. I sam je volio trčati i ludirati se, doduše izvan kaštela i danju. Neću vas ometati, ali molim vas da jurcate u drugom dijelu podkrovlja. Odande zvukovi ne dopiru do moje sobe. Što je dječak poželio, tako je i bilo. On je puhovima bio simpatičan. U drugom dijelu podkrovlja pronašli su 2 lonca s lješnjacima i 3 košare oraha. Imat će se što grickati. Puhovi su često izlazili iz podkrovlja. Šuma je blizu, u njoj uvijek možeš pronaći zalogaj, pa i družiti se s puhovima što žive u krošnjava. Oni u stablu izgrickaju rupu, zavuku se u nju i eto ti doma. Bobica, lješnjaka i koštica uokolo koliko ti srcu drago. Puhovi iz dvorca poznaju prirodu gotovo kao njihova šumska braća. Znaju sve o životinjama. Vjeverice su dobro društvo, dapače, rođaci. A lisice? O, od njih što dalje? Puhovi iz dvorca znaju sve o biljkama. Kojima lišće pada, a kojima ne. Koje valja, a koje ne valja jesti. Koje su ljekovite, a koje nisu. Dječak je također rado šetao oko dvorca. Uživao je do mile volje. U velikom gradu buka je i svi žure,
a u njegovu mjestu mnogo je mirnije. Rijeka Kupa opušteno teče. Blizu su ribnjaci u kojima možeš satima gledati pasrve. Pčele u pčelinjacima prave med. Kako? E, to ne možeš gledati, to je njihova tajna. Skitanje puhova izvan dvorca imalo je svojih opasnosti. Sutra krećemo u lov na puhove, dogovarali su se mještani iz okolnih kuća. Nikola je prolazio putom i sve čuo. Okupit ćemo se ujutro pored kaštela, pa naprijed u šumu. Moram to dojaviti puhovima, da se stignu na vrijeme sakriti, brzo je razmišljao dječak. Ali kako će to učiniti? Dan je. Cijelo društvo na potkrovlju spava dubokim snom. Na redu je hitno buđenje, odluči Nikola. Bovci, kakvi bovci? Trljao je oči prvi puh. Bamke? Kakve bamke? Ma lovci, kažem vam lijepo, i zamke, zamke se spremaju, uvjeravao ih je Nikola. Joj, da nitko večeras nije izlazio, zapovjedi puh družini. Još su ga pospano gledali, ali budili su se sve brže. Ma čim pomisliš na zamke, san ti sam bježi s očiju. Nikola je naš najbolji prijatelj među ljudima, složiše se probuđeni puhovi. Moramo dojaviti i braći u šumi, zaključiše u jedan glas. Kako će to učiniti? Za ulaženje u dvorac i izlaženje koristili su tri tajna podzemna prolaza. Prvi je iz dvorca vodio u obližnju spilju, drugi je završavao u mjesnoj crkvi, treći je izlazio na obali Kupe. Ma što li je danas s tim puhovima, pitaju se lovci. Nigdje ni jednoga. Zamke su prazne. Da se nisu odselili iz naše šume u neku drugu? A spašeni puhovi sjedili su u svojim skrovištima i zadovoljno griskali šumske plodove. O čudnom nestanku puhova govorkalo se u mjestu tri dana, a potom prestalo, jer je bilo i drugog posla. Ne i za Nikolu. On je jurio za leptirima oko kaštela, brojao je pčelinjake, preskakivao lokve pored rijeke, eno mu modrice na koljenu negdje je pao. A sad vidite još to, šmrca li šmrca, ta neće se valjda razboljeti. Nikola se ozbiljno prehladio, a liječnika u mjestu nema, zabrinuto će mama. Najbliže je u gradu Bakru. To je daleko, na moru. Do njega ima šumskom cestom dva dana putovanja. A liječnik nam treba sad. Moramo se snaći sami. Ako je netko bio majstor da se snađe sam, to su bili puhovi. A za dječaka nema što ne bi učinili. Rastrčali su se šumom. Kad se dječak ujutro probudio, 100 zelenih čuda ga je čekalo uz krevet. Cvjetovi lipe, jer je čaj od njih baš dobar protiv prehlade. Listovi trpuca, jer su oblozi od njih baš dobri za ublažavanje modrica. Listovi matičnjaka, jer je čaj od njih baš dobar za miran san. A još kad je mama donijela med, med iz tog kraja, rad vrijednih pčela vraća snagu. Moj će dječak brzo ozdraviti. Ovi čajevi će pomoći. Samo se nikako ne mogu sjetiti kad sam ih donijela u sobu. Bilo je malo zbunjena mama. Prehlada je prošla brže nego što je došla. Nikola sad opet veselo trči posvud. I lijepo mu je. Oko njega je šuma, u njoj rijeka Kupa s mrdavim pasrvama. Tu je dvorac koji je kaštel i kaštel koji je dvorac. Tu su životinje koje govore i biljke koje liječe. Ma Nikoli je u brodu na Kupi lijepo kao da je u nekoj bajci. Tko bi to mogao biti? A to si ti, dragi prijatelju. Ja sam Nikola iz kaštela Zrinski u brodu na Kupi. Dobrodošao na naš kanal. Dopala ti se slikovnica?
Ima ih još. Prepusti im se. Saznaj tajne koje skrivaju u kašteli. Kako se bribirske djevojčice zabavljaju nečim zanimljivim. Kakav je baškot u bakru. Kako škripi grobnički mlin. Što kaže Stjepan koji živi u kaštelu na Trsatu? Tko su čabarski rudari? Zašto u Krku Ivan vidi Henrik tako žure na plažu? I kakva se to čarolija dogodila u Kraljevici? Prati nas. Doznaj sve o Frankopanima.